brzo sam povezao, ali uvijek se pitao, čekaj, jesi se rekao, ja sam svjetlo svijeta. Isus je svjetlo svijeta. On mi je rekao, i vi ste svjetlo svijeta. Je li tako? Je. Ne? Jasno. Ma mi smo i sol, ali vi ste svjetlo svijeta. A Krist koji je svjetlo je u nama. I mi moramo svjetlo Krista u nama staviti na svječna da svijeti svima u kući. I ne bi se trebao grad sakriti koji svijeti na gori. To vam je Matej 5:14-16. I da svi ljudi vide što? Vaša djela na svjetloste. A koja su to djela? Pa ja sam svjetlo svijeta tko ide za mnom. To su djela. Neće hodati tamo. Ivan 8:12. To su djela pravednosti. Pravednik živi pravedno, ne živi nepravedno, inače bi bio nepravedan. On čini djela pravednosti po primjeru Krista pravednika. Prema tome oni moraju vidjeti naša djela i ta naša djela su svjetlo svijeta. Koja su to djela? Da ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio, da imam jednu jedinu zapovijed, po tome će znati, po tome, to je svjetlost. Tako da postoji jedinstvo samo u ljubavi koja je pokazana u Kristu, jer to je slika Oca koji je ljubav. Mi ne znamo što je ljubav u stanju koje je protivna ljubavi, zato nam je On utjelovio sebe u Kristu da vidimo što je ljubav. I zato kaže u ovom je ljubav. Ne da smo mi ljubili njega, nego On ljubio nas. On ti točno kaže u ovom je ljubav, prvo je onoga 40. I onda ti kaže o Kristu koji je išao na križu, dao život tako i vi. Prva Ivanova 3:16. I tu ima zajedništvo. Ja ne mogu biti u zajedništvu kao tijelo Krista koji je neprestano aktivan, koji nema dana odmora s onima koji se odmaraju doma i ništa ne rade za tijelo Kristovo. Zato što ja radim. Mi nemamo zajedništvo. Možemo mi pjeva pjesmice o zajedništvu, možemo slika slikice o zajedništvu, peć torte na kojima piše zajedništvo, ali nema ništa od zajedništva. Ja sam zajedno s onima koji traže i nalaze da bi spasili ono što je izgubljeno. S drugima, da vam objasnim razliku, se možemo družiti. Ja svima kažem, jer imamo druženje, da ja nisam za druženje, nego za služenje. I ako druženje ne vodi služenju, to nije vrsta druženja kojeg ja pozdravim. Krist je došao služiti. I dao nam je primjer. Tako i vi. Tako i vi. To vam znači tako i vi. Kako? Pa po primjeru Sina čovječeg. Koji nije došao da njemu služe, nego da služi. I da svoj život kao otkupninu za mnoge. Matej 20:25-28. Tako i vi. Ja nemam zajedništva s onima koji pjevaju pjesmice o Isusu. Ja imam zajedništva s onima koji rade za Isusa, što je Isus radio. Jel' tako? Ja zajedno, recimo da je Silva ovdje griješnica. Nas dva imamo zajedništvo, ako ti, znaš kako ono ide, ono, znaš ono ruke kad se uhvati onako nekako, ja tebe, ti mene, i nju stavimo i nosimo. Nas dva smo zajedno u nošenju Silve. Ali ako se ja mučim oko Silve, a ti pjevaš pjesmice o Silve, nemamo mi zajedništvo. Jel me shvaćate? Ovo mnogi ne shvaćaju. Zajedništvo je aktualno, ne teoretsko. I zato nema zajedništva među ljudima, vjernicima. Jer on kaže, ako hodate na svjetlosti, to je preduvjet, 1 Ivanova 1:7. Kao što je on na svjetlosti, opet svjetlost. Kako je on na svjetlosti? Pa tko ide za mnom? Onda imate zajedništvo. Znači, uvjet za zajedništvo je ako hodate na svjetlosti. Je li tako? Onda netko, recimo, zajedništvo vezano za molitvene motive. Neko misli da to treba napraviti, neko misli da to ne treba napraviti.
Mi ne možemo zajedno moliti jer on ide lijevo, ja idem desno, tako? Onda netko spoznaje kome se moliš, a netko ne zna kome se treba moliti. Mi ne možemo zajedno moliti jer on se moli ovome, a ja se molim ovome. Kužite problem, ovo mnogi ne razumiju, ali ja sam tog svjestan. Ne mogu se praviti da nisam svjestan. Tako da zajedništvo postoji i ono je opipljivo, ali nije teoretsko. Koju bilo čemu drugom. Možemo mi pjeva pjesmice o političkom zajedništvu, ali ako SDP, ništa od SDP, ja ne znam, pričam samo primjera, radio mi poznata stranka, ima jedan program, a HDZ ima drugi program, nemaju oni zajedništvo u izborima. Oni su protivni u izborima. Jel' tako? Mi pri tome ne govorimo da predsjednik stranke krade ili da živi u preljubu, mi pričamo o zajedničkom djelovanju. Kristovo tijelo je djelatno. Akcija je služenje. Prema tome, to treba razlučiti. E sad, ja sam svjestan da postoje zajedništvo na svim nivoima, jel' tako? Recimo, lavovi kad idu priklat neku antilopu, oni su zajedno. Imaju strategiju. Jel' tako? Ljudi kad idu nešto ukrast, isto imaju zajedništvo. Ovi kad se idu naći graditi kuću, isto imaju zajedništvo. Kad gradu onu ploču, kako se to zove. Ljudi koji igraju nogomet u ekipi su zajedno. Ali ja nisam s njima zajedništvo. Zajedništvo, Isusu Kristu. E, to hoću reći. Ali ne, točno pričamo o tome, samo dajem sliku. Svaki ima svoju ideju o Isusu Kristu i njegovom djelovanju. To hoću reći. I to treba razlučiti. I to se odmah vidi. Jer jako brzo dođe do nezajedništva, čim se malo zagrebe po površini. Tako da idejno zajedništvo ne drži vodu. I zato je takav problem, to hoću reći. Jer problem postoji, ja sam ga svjestan. A problem, ja ću vam točno reći u čemu je. Zato što ljudi nemaju istu istinu o stvarnosti o kojoj govorimo. I tu se razilaze. I dok su im razmišljanja različita, i djelovanja su im različita. Ako su im djelovanja različita, onda idu različitim putevima. Stoga su zajedništvo oni koji imaju istu istinu. A istina služi da bi pokazala kako djelovati i doći do dobra ljubavi. Primjerice, da ću vam jedan jednostavan primjer, svima poznat. Glavna istina je da ljubimo, jednom kad smo spašeni naravno, svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svog. Jel' tako? To većina zna. No, problem je koga? Tu već se počnu trest neka zajedništva. Jer kaže Krist ovako: ako ćete me ljubiti kao Gospoda Boga, jer svo obožavanje ide Gospodu Bogu, ne djelomično, ne s vremena na vrijeme, ne vikendima, ne samo petkom nakon ručka, non stop, morate me spoznat kao Gospoda Boga. To znači moraš spoznat da je on Gospod Bog. I kad to spoznaš, to je broj jedan, to je istina, onda svo obožavanje daješ jedinome. Svom dušom i srcem i umom i silama tijela svog. Sile tijela svog su ti i okice. Ja ne znam za druge, ja moje okice ne skidam sa Isusa Krista. Jer ja znam da je u njemu svemogući Bog, vječni Otac, nadspoznatljivi, nedohvatljivi, koji prebiva u nepristupačnom svijetu, kojega nitko nikad nije vidio i neće ga vidjeti, da je u njemu, ne pored njega, u njemu, u svoj punine, u svoj punine, tjelesna, tu, da ga mogu obožavati kao Gospoda Boga. I zato se zove mandar. Zato se zove mandar. No, već tu se razlikuju mnogi, jer su neistine tom svačanju jedine stvarnosti. Svo obožavanje jedinome, Kristu Isusu. Jer on je Gospod Bog, sve moguće. Otac, u svoj punini,
među nama, tjelesno. Stoga, ako je to shvaćeno, onda svo obožavanje, jedinome, uvijek, u svakoj prilici, u svakoj mjeri, bez prekida, jer sve drugo je idolopoklonstvo, onda mi možemo zajedno obožavati njega, ali ga moramo spoznati kao takvog. No, tu su razlike o kojima su razne teorije, ali ću se vam objasniti gdje je problem. Onda ja ne mogu zajedno s njima obožavati, jer oni obožavaju sve i sva. Moram prvo podučiti. Je li tako? Tako da je problem dublje prirode, na istini se lako rješava. Na istini, pri tome mislim na čistu istinu koja se ovdje daje, koja objašnjava međuodnose i procese. Od gore, tako da sve što piše ovdje, jer ovo što piše spušteno od gore, a ne ovo što piše je dovelo do gore, ti možeš shvatiti što piše jer je puno toga u slikama, u poredbama. A on je ispunio obećanje, rekao je dolazi vrijeme kad ću vam govoriti o Otcu otvoreno, a ne u poredbama. Jer više ne razumijete poredbe. Ljubav se pobjeđuje. Ljubav i prosjetuje. Tako da je problem zajedništva stvarno problem. Ja bih volio da nije, ali ispada da je problem.